Pet dana, 12 učenika 5. i 6. razreda iz istoimene škole iz Aranđelovca bili su gosti đacima osnovne škole Sveti Sava iz Doboja. Tokom boravka kod svojih vršnjaka prisustvovali su časovima, ali su obilazili i znamenitosti grada Doboja. Kako su rekli, oduševljeni su gostoprimstvom i svim onim što su imali priliku da vide. Oduševljena sam gradom, pogotovo gradinom i muzejem. Došli smo radi razmjene učenika i što je najvažnije sticanje novih prijatelja i da upoznamo malo drugačiju kulturu. Sa đacima su došla i tri nastavnika. Posjeta đaka i nastavnika iz istoimene škole iz Aranđelovca organizovana je u sklopu projekta Multikulturalni dijalog koji realizuje ove dvije škole. Cilj projekta je upoznavanje i razmjena iskustava. Osim obilaska znamenitosti grada Doboja, učenici su prisustvovali časovima i radionicama. Nastavnici iz Aranđelovca predstavili su kulturnu baštinu i znamenite ličnosti kraja iz kog dolaze. Doboj će im, kažu, ostati u lijepom sjećanju. Zaista vam je lijep grad, mi dosta putujemo i ovdje, ja sam malo se upoznao sa Dobojom onako preko slika, nekih videa na YouTube-u, ali to nije ni blizu koliko mi je lepo ovdje, koliko sam se lepo osjećao ovdje zbog dobrodošlice naših domaćina. U junu mjesecu učenici i nastavnici iz Doboja uzvratit će posjetu. Nastavlja se saradnja ove dvije škole koje nose isto ime. U planu je da prošire ovaj projekat, da u njega uključe još škola. Probat ćemo da uključimo i Crnu Goru, Vojvodinu, da to bude zaista onako jedna lijepa priča gdje u toku tih boravaka djeca uče i tuđu kulturu, ali i da cijene i svoju kulturu. Saradnja je zamišljena tako da razmijenimo iskustva, da to bude radna posjeta, nikako nije samo onako obilaza grada i uživanje. To su momenti gdje su njihovi nastavnici držali časove u našoj školi i radionice. Organizovanje i prijem u gradskoj upravi Doboj za goste iz Aranđelovca. To je prije svega jedan znak pažnje prema gostima iz Aranđelovca i prema nastavnicima i prema učenicima, s druge strane i znak podrške projektu koje realizuju ove dvije škole. Iz razgovora i sa dječicima, posebno sa nastavnicima, moglo se čuti jedno oduševljenje samim izgledom grada Doboja, načinom rada naših institucija, turističke agencije, muzeja, biblioteke. Tokom petodnevnog boravka djeca i nastavnici iz Aranđelovca obišli su srednjovjekovnu tvrđavu Gradina, simbol grada, muzej, biblioteku, ruski manastir u Ritešiću, a prije povratka kući posjetit će i spomen područje Donja Gradina.